Što je veza između vazektomije i raka? Veza između vazektomije i raka bila je tema razgovora već dugi niz godina, a nalazi nisu dovoljno uvjerljivi da bi se potvrdilo da postoje i veza između njih. Medicinski istraživači pokušali su to pitanje riješiti sa znanstvenog i medicinskog stajališta. Prijavljeni su slučajevi raka prostate, kao i raka testisa, nakon što je učinjen postupak vazektomije. Ovaj je postupak medicinski zahvat na muškarcima koji učinkovito povezuju cijevi koje prenose spermu, što ih čini sterilnim. Iako se ovaj postupak provodi kroz testise, nema dokumentiranog dokaza da će povećati šanse da pacijent razvije bilo koju vrstu raka. Jedno od najvećih pitanja koja se nastavljaju u raspravi o povezanosti vazektomije i raka s uvjetima prostate ni studija provedenje 1993 godine u pokušaju da se dokažu tvrdnje da postoje i veza. Nakon brojnih ispitanika, sati preispitivanja dokumentiranih slučajeva i tona istraživanja, skupina je utvrdila da iako nekoliko slučajeva podržava vezu, te da jednostavno nema dovoljno dokaza koji bi jamčili postojanje veze. Razlozi za to, kao što su otkrili sve studije koje su provedene od tada, su da postoje brojne druge varijable unutar specifičnog slučaja koje bi mogle biti vodeći čimbenik, a ne vazektomija. Budući da je utvrđeno da značajan broj pacijenata s vazektomijom nema problema s karcinomom prostate, Konačna odluka je bila da nema dovoljno značajne veze da bi se tvrdilo da je medicinski postupak uzrok za bilo kakvo povećanje incidenata raka. Drugo pitanje vezano za vazektomiju i rak je postavljeno u području raka testisa. Još jednom, studije su provedene nakon što su ljudi počeli postavljati pitanje o vezi između njih dvoje. Ove su studije pokazale da je kod muškaraca koji su imali vazektomiju došlo do neznatno povišene količine raka testisa, ali zbog drugih relevantnih informacija u tim slučajevima ne može se smatrati vodećim čimbenikom. Nakon analize svih slučajeva i istraživanja nekih slučajeva iz prošlosti Stručnjaci iz područja znanosti i medicine utvrdili su da se čvrsta veza između raka testisa i vazektomije ne može potkrijepiti. Veza između vazektomije i raka bila je dugo raspravljano pitanje kroz nedavnu povijest bolesti, i iako je došlo do povećanih inicidonata raka, medicinska zajednica nije pronašla način da opravda vezu između njih. Rak prostate i rak testisa imaju mnoge druge čimbenike koji se mogu pripisati njihovom razvoju.